roditelji moraju imati od 18 do 65 godina je. Aha. Mogu svi, da, znači ljudi koji su od 18 do 65 godina mogu biti dobrovoljni darovatelji krvi. Mi imamo godišnje unaprijed sa Crvenim križom dogovorene planirane akcije darivanja krvi i prema tom planu mi i predvidimo, dakle u ljetnim mjesecima malo više zahtijevamo krvi, u nekakvim zimskim mjesecima manje su i potrebe, tako da mi zadovoljavamo sve naše potrebe. Ima 4-5 mjeseci da nisam davao krv, a davao sam preko 70 puta, 74 puta sam davao. Aha. Jeste vi radili ovdje prošle godine? Pa nisam ovdje radio sam Crvenom križu i tako.